iz Djela apostolskih. Kad je napokon došao dan pedesetnice, svi su bili zajedno na istome mjestu. I eto iznenada šuma s neba, kao kad se digne silan vjetar. Ispuni svu kuću u kojoj su bili. I pokažu im se kao neki ognjeni razdijeljeni jezici, te siđe po jedan na svakoga od njih. Svi se napuniše Duha Svetoga i počeše govoriti drugim jezicima, kako im već Duh davaše zboriti. A u Jeruzalemu su boravili Židovi, ljudi pobožni iz svakog naroda pod nebom. Pa kad nasta ona huka, strča se mnoštvo i smete, jer ih je svatko čuo govoriti svojim jezikom. Svi su bili izvan sebe i divili se govoreći: gle, nisu li svi ovi što govore Galilejci? Pa kako to da i svatko od nas čuje na svojem materinjskom jeziku? Parti, Međani, Elamljani, žitelji Mezopotamije, Judeje i Kapadocije, Ponta i Azije, Frigije i Pamfilije, Egipta i krajeva Libijskih oko Cirene, pridošlice Rimljani, Židovi i sljedbenici, Krećani i Arapi, svi ih mi čujemo gdje našim jezicima razglašuju veličanstvena djela Božja. Svi su izvan sebe zbunjeno jedan drugoga pitali: što bi to moglo biti? Drugi su pak, podrugujući se, govorili: slatkog su se vina ponapili. Dragi gledatelji, braćo i sestre, danas 50. dan nakon uskrsnuća Gospodina našega Isusa Krista, Crkva slavi blagdan duhova. I upravo ovaj odlomak koji smo čuli iz Djela apostolskih donosi nam izvještaj o tom događaju kojeg nazivamo i rođendanom Crkve. Trenutkom u kojem Crkva po Duhu Svetom prima svoje poslanje, prima svoju snagu i prima svoju milost da može navještati drugima istinu Evanđelja. Ovaj se blagdan, blagdan duhova, veže ponajprije na starozavjetni blagdan sedmica, koji se također svetkovao 50 dana nakon slavlja Pashe, kojeg mi slavimo u Kristovu uskrsnuću. Taj starozavjetni blagdan bio je ponajprije blagdan žetve, kada su pobožni Židovi zahvaljivali Gospodinu na svemu onome čime bi ih on obdario, a mogli su živjeti od tih plodova zemlje. Jednako tako, Židovi su time izražavali Božju skrb prema njima samima. Kasnije se u židovskom narodu taj blagdan vezivao i uz blagdan darivanja zakona na Sinaju koji je Bog dao Mojsiju. Upravo sve to svoje ispunjenje doživljava u blagdanu duhova, to jest pedesetnice nakon Kristova uskrsnuća. Naime, upravo tada Bog pokazuje svoju neobičnu brigu i skrb za svoj narod, darivavši duha, duha koji je životvorac, duha koji jača život crkve, duha koji objavljuje istinu. Ali jednako tako objavljuje se i taj novi zakon, zakon koji više nije samo na razini nekih ploča zakona, nego je na razini srca, zakon koji djeluje u nama, zakon kojeg donosi duh, a koji jača naš vlastiti život. I zato je jako važna oznaka koju nam donosi danas evanđelist Luka, da su apostoli bili zajedno na istome mjestu. Ta slika kao da odražava i naš vlastiti život. Mi smo često na istome mjestu, ali smo rijetko zajedno. Mi možemo biti i pod istim krovom, možemo živjeti u istoj obitelji, možemo jesti za istim stolom, ali da uopće ne budemo zajedno. Ono što ujedinjuje učenike u ovom trenutku dok se nalaze u gornjoj sobi u dvorani posljednje večere je upravo čežnja za Duhom Božjim. Ono što nas može učiniti da živimo zajedno s nekim je da imamo istu čežnju, da za istim čeznemo, da ista bude želja našega srca. I vidimo da je ovdje želja za Duhom Svetim ono što je učenike činilo da doista bude zajedno, da Duh proslavi svoju ljubav i proslavi svoju istinu. I zato je prva stvar koju nas poučava Duh Sveti u današnjoj svetkovini da pokušamo u našim obiteljima, da pokušamo tamo gdje se svaki dan nalazimo s ljudima, okusiti ljepotu tog zajedništva kojeg donosi samo Duh Sveti. Jer zajedništvo je ono koje nas čini zajedno, da možemo biti jedno i da možemo živjeti u istini na koju nas Krist poziva.
Dalje nam kaže ovaj tekst iz evanđelista Luke, iz Djela apostolskih, na koji način se događa to očitovanje duha. I prvu stvar koju naglašava jest, eto iznenada, šuma s neba kao kad se digne silan vjetar. Duh Sveti je sila, Duh Sveti je onaj koji donosi dar vjetra, dar pročišćivanja našega srca. Mi možemo samo zamisliti kako bi bili tmurni oblaci nad našim gradom ili nad našom dovinom da nema snažne bure koja ponekad otjera te oblake. Tako je isto važno zazvati vjetar Duha Svetoga, da doista pročisti sve ono što nam ne donosi jasnoću, sve ono što nam oduzima vedrinu našega života kako bismo mogli biti ljudi vjere. I zanimljivo je da isti taj susret sa vjetrom donosi i pisac knjige Izlaska kada govori o tome da je Mojsije primio te ploče zakona na Sinaju i kada kaže da su osjetili, vidjeli silan vjetar. Evo, duh redovito dolazi u naš život kao vjetar. Ne da bi nešto odnio što nama pripada, ne nešto da bi oduzeo, ne nešto da bi polomio, nego doista da bi donio vedrinu i jasnoću u naš vlastiti život. Druga stvar koju nam kaže jest da taj duh ispunja svu kuću i da su se nad apostolima pojavili kao neki razdijeljeni ognjeni jezici. Upravo ta slika iza njihovih glava donosi nam i ono što je istina Duha Svetoga, a to je da duh u naš život dolazi s vatrom. Vatra redovito pali ono što može izgorjeti. Vatra također na neki način pročišćava neki teren. I zato je ovdje Duh Sveti kao onaj koji je potreban u našem životu da spali sve ono što nije njega dostojno. Sve ono što nije dostojno radosti na koju nas Bog poziva. Da spali sve ono što donosi nered u naš vlastiti život i unosi nejasnoće u naše vlastito postojanje. I kažem da su se pojavili kao nekakvi jezici, jezici koji su omogućili tim učenicima da navještaju istinu evanđelja. Ono što je zanimljivo jest da su toga dana u gradu Jeruzalemu, baš zbog toga što se slavio blagdan sedmica, bili Židovi sa različitih strana, iz različitih dijelova zemlje. Evanđelist Luka marljivo bilježi iz kojih su tih dijelova zemlje, a Židovi su govorili tada u tim područjima različitim jezicima. Ono što je bilo zanimljivo je da su ih tada svi čuli govoriti njihovim materinskim jezikom. Onaj tko je zahvaćen duhom, taj počinje govoriti jezikom koji je razumljiv svima, zato što govori jezikom ljubavi. Prvi plod duha, kako nas poučava apostol Pavao svojoj poslanici Galaćanima, jest upravo ljubav. Ljubav je ona koja ravna našim životom. Onaj tko je zahvaćen tim Duhom Svetim, on je nošen ljubavlju koju će svi moći razumijeti. I zato, kada nam kaže evanđelist Luka da su ih svi razumjeli svojim materinskim jezikom, ne samo da bi objašnjavao i pojasnio da je mogući dar Duha Svetoga koji se naziva glosolalija, što znači da ih drugi razumiju svojim vlastitim jezikom govoriti, nego ponajprije nam želi posvijestiti da su apostoli oplemenjeni Duhom Svetim mogli govoriti jezikom ljubavi, jezikom koji je svima razumljiv, jezik koji donosi radost, jezik koji nam dopušta da shvatimo veličanstvenost Božjega djela. I upravo ta svijest jezika ljubavi jest apostole ohrabrila. Mi vidimo da oni koji su bili zatvoreni u toj gornjoj sobi sada postaju istinski slobodni ljudi, postaju navjestitelji. Oni učenici koji su bili priprosti ribari, sada po dolasku duha, postaju snažni navjestitelji Božje istine. Kao da nam se u tome pokazuje i odražava ljepota zahvata Duha Svetoga. Kada Bog po duhu pohodi nečiji život, onda taj čovjek prima poslanje. I to poslanje nije samo u njegovoj snazi, samo u njegovim darovima, samo u njegovoj pameti, nego je ponajprije u dopuštanju duhu da ga vodi gdje on hoće. I s druge strane, u prepuštanju Duhu Svetom da promijeni naš način govora. Zato što prva stvarnost kada se netko obrati i kada doživi istinski susret s Duhom Božim, je da će promijeniti svoj način komunikacije. Neka nam doista ova svetkovina pedesetnice i svetkovina duhova pomogne upravo u tome da promijenimo svoj način komunikacije, da znademo s našim voljenima biti zajedno na istome mjestu,
ujedinjeni u čežnji za Duhom Božjim, jer samo tako možemo biti obdareni ljubavlju koja nikada ne prestaje. Ljubavlju koja je vječna, ljubavlju koja je Bog sam. Neka nam Duh Sveti, koji je posvetio početke života crkve, pomogne da i sami tu snagu posvećenja donosimo u radosti u ovom svijetu u kojem smo pozvani.